Dragi učenici drugog razreda, hvaljen Isus i Marija. Nalazimo se u novom radnom tjednu i započinjemo naš vjeronaučni susret na daljinu. Nadam se da ste zapamtili nešto o zajednici Isusovih učenika koju smo obradili prošli tjedan i da ste otvorili svoje bilježnice pokraj ribe koju ste nacrtali. Ispod ribe napisali ste Hvala Isuse. Jedan od najboljih načina zahvale Isusu za sve što čini za nas jest molitva. Danas ćemo za početak vjeronaučnog susreta zajedno sa Andrejom izmoliti večernju molitvu koja se nalazi u vašim udžbenicima na stranici 93. Jako je kratka, pa ukoliko već niste, danas je naučite napamet. Započnimo. Večernja molitva. Hvaljen budi Isuse, oprosti mi pogreške. Ja te ljubim srcem svim, kad sam budan i kad spim. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Danas ćemo pokušati naučiti kako i gdje možemo susresti Isusa. Koji dan u tjednu je predviđen za poseban susret s Isusom, te kako se mi možemo uključiti i sudjelovati u susretu s Isusom. Molim vas da se za početak ove video lekcije prisjetite kada ste zadnji put susreli svoje prijatelje. Gdje je to bilo? Kako ste ih pozdravili? Jeste li se obradovali što ih ponovno vidite? Koliko ste vremena proveli s njima, a koliko ste vremena htjeli provesti sa svojim prijateljima? Jeste li bili tužni što se morate rastati? Koliko ste još poslije toga susreta razmišljali o svome prijatelju kojeg ste susreli? Kako je lijepo susresti prijatelje. Kada ih susretnemo iznenada i neočekivano, uljepšaju nam cijeli dan. Ponekad su naši prijatelji jedini razlog zašto volimo ići u školu. Kako bi izgledala igra bez prijatelja? Kako bismo se smijali bez prijatelja? Kako bi izgledao zagrljaj bez prijatelja? Zamislite samo kako bi cijeli svijet bio tužan da nemamo prijatelje i mjesto gdje ih susrećemo. Pa makar to bila i škola. Sličice koje se nalaze ispred vas pomoći će vam da sami odgonetnete jedno posebno mjesto na kojem susrećemo posebnog prijatelja, koji nas je toliko volio da je svoj život dao za nas. Na to mjesto odlazimo jedan dan u tjednu. Da otkrijete koji je to dan, pomoći će vam znanje iz engleskog jezika. A u koliko sati ga možete susresti, pomoći će vam poznavanje čitanja kazaljki na satu. I za kraj otkrićete kako se zove susret s našim posebnim prijateljem. Ako vam još nije jasno kako se susreću Isusovi učenici, evo objašnjenja u vašim udžbenicima. Na stranicama 80 i 81 pronaći ćete odgovore na pitanja. Što je najljepše za Isusove učenike? Gdje idemo nedjeljom? I kako sudjelujemo na svetoj misi?
mjesto koje posjećujemo nedjeljom, dragi učenici drugog razreda, nacrtat ćete u svoje bilježnice. Na videu koji je pred vama nalazi se mala pomoć. Možete zaustaviti video u bilo kojem trenutku kako bi što ljepše i preciznije nacrtali crkvu. Ups, otkrila sam vam da se radi o predivnoj građevini čiji se toranj izdiže iznad svih krovova. Možda ste vi drugačije zamislili crtati crkvu ili želite nacrtati vašu župnu crkvu. U tom slučaju ne morate pratiti crtež koji je pred vama, nego slobodno iskoristite dar kreativnosti koji vam je Bog dao i postanite mali umjetnici. Sretno! Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin sa tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike sada i na času smrti naše. Amen. Za kraj sata izmolit ćemo molitvu koja će nas uvesti u sljedeći sat vjeronauka sljedeći tjedan. Mislim da je svi učenici drugog razreda znaju, pa vas molim da zajedno sa mnom izmolimo molitvu Zdravo Marijo.